Iako je to još uvijek predmet znanstvenih istraživanja, smatra se da imunost na COVID-19 traje oko 3 mjeseca. Rajku Čutuku danas je 90 dana otkako se oporavio od koronavirusa. S obzirom na to da je bio korak do smrti, ovaj gruđanin korone se boji više nego ranije. Jer znam koji su jadi bili u borbi sa koronom. Prvi put se nisam toliko plašio, ponašao se ozbiljno hrabro, nisam pančario, možda mi je to i život spasilo. Jer mi svi doktori kažu da nisam psihički bio jak i stabilan, da bi bilo problema u onakvoj situaciji. Jer ja sam primao 15 litara kisika na sat, što je ogromna količina, malo se ljudi vrati iz te količine. Nisu se, nažalost, vratila 4 pacijenta, od njih 6 koliko je tada bilo u bolničkoj sobi. Rajko se protiv gripe već cijepio, a cijepit će se i protiv korone čim bude spremno cjepivo. Moje je da štitim svoje zdravlje i svi oko sebe. Ako ću ja vakcinom to zaštititi, to je meni korak naprijed. A zašto je došla korona? Je li prirodno nastala ili laboratorijski? Pa to je potpuno za nas tema bespotrebna. Početkom kolovoza Rajko je osjetio prve simptome bolesti. Nakon 3 dana temperatura je počela jako rasti, zbog čega je primljen u COVID bolnicu još uvijek u solidnom stanju. No, saturacija kisika počela je značajno opadati. Kada je saturacija pala za pola sata sa 92 na 70 i nešto, premjestili su me u sobu gdje je intenzivno liječenje i tu sam pojedini trenutak, da budem iskren, se i ne sjećam. Samo znam da su mi priključili na potpomognuto disanje pored respiratora, zadnja faza prije onog pravog respiratora, što ga mi zovemo. 3 mjeseca nakon ozdravljenja još uvijek osjeća posljedice zaraze koronavirusom. Kapacitet pluća mi je pao značajno, nikad mi nije bio baš sjajan, a sad posle korona je značajno pojao. Iako je bio životno ugrožen, iz COVID bolnice nosi jednu lijepu uspomenu, a to je ona na bolničko osoblje koji, kako kaže, rade do posljednjeg atoma snage. Hvala im za svaku minutu, poručuje Rajko.